Jeste li ikada primijetili kako neki ljudi mogu potpuno iscrpiti vaše raspoloženje, a da zapravo ne učine ništa posebno? Dan započnete dobro, a onda samo jedan kratak razgovor ostavi vas teškima, razdraženima ili čudno krivima, kao da vam je energija tiho ukradena. Možda je to kolega koji nikad ne prestaje kukati, rođak koji zove samo da izbaci svoje frustracije, partner koji stalno mijenja uloge između žrtve i onoga koji optužuje, ili čak netko tko se čini bezazlenim, ali vas nakon svakog susreta ostavlja s osjećajem nelagode. Ovakve situacije su mnogo češće nego što većina ljudi misli. U posljednjih nekoliko godina pojmovi poput toksičnih ljudi ili energetskih vampira postali su popularni načini opisivanja ovih iskustava. Internet je prepun brzih savjeta, vizualizacija zaštitnog svjetla, kupki s morskom soli ili jednostavno držanje distance. I dok sve to može donijeti privremeno olakšanje, rijetko odgovara na važnija pitanja. Zašto nas ovakvi susreti pogađaju tako duboko? Carl Gustav Jung, poznati švicarski psihijatar i jedan od najutjecajnijih mislilaca moderne psihologije, ponudio je objašnjenje koje ide mnogo dublje i mnogo bliže nama samima. On je tvrdio da problem ne leži samo u drugoj osobi. Korijen tog pražnjenja zapravo se nalazi u nama samima, u procesima koji su nesvjesni, automatski i često skriveni. Jung je ovaj fenomen nazvao psihička kontaminacija, nesvjesno spajanje našeg emocionalnog polja s poljem druge osobe. Kada do toga dođe, nerazriješeni konflikti druge osobe poput krivnje, straha, ovisnosti ili manipulacije počinju rezonirati s našim vlastitim potisnutim ranama. Ne upijamo samo njihove probleme, već budimo one dijelove u sebi koji su i sami već bili ranjivi. Ako vam ovakav sadržaj ima smisla, stisnite na subscribe i preplatite se na kanal. Hvala vam na podršci. Oni koji se stalno osjećaju iscrpljeno najčešće nose duboke emocionalne rane, obično ukorijenjene u djetinjstvu. Kroz odrastanje su možda naučili da je jedini način da prime ljubav ili odobravanje taj da se povežu s tuđom boli. U odrasloj dobi taj obrazac ih pretvara u vječne pomagače, mirotvorce, spasitelje, ljude koji daju beskonačno čak i kada ih nitko zapravo ne traži za pomoć. Ono što izgleda kao suosjećanje često skriva duboku prisjelu da nose teret koji nikada nije bio njihov. Prema Jungu ovo nije samo navika ponašanja. To je strukturalni element naše osobnosti. On ga je nazvao inferiorna funkcija. Najslabije razvijeni dio naše psihe, mjesto naših slijepih točaka i dio gdje smo najviše ranjivi na manipulaciju. Upravo je to pukotina kroz koju takozvani emocionalni vampiri ulaze, često, a da toga nismo ni svjesni. U ovom videu zaronit ćemo u Jungove uvide i otkriti zašto nas neki ljudi iscrpljuju, zašto se ti obrasci stalno ponavljaju i što je najvažnije, kako možemo prestati igrati ulogu emocionalne spužve, ne kroz mistične tehnike ili površne trikove, nego kroz duboki transformativan psihološki rad koji nas osnažuje iznutra. Ako ste umorni od toga da uvijek dajete više nego što primate ili se stalno nalazite okruženi ljudima koji vas iscrpljuju, ostanite sa mnom. Ovo bi mogao biti upravo onaj pogled na stvari koji ste čekali. Živimo u kulturi koja obožava brze odgovore na složene probleme. Ako nas netko emocionalno uzdrma, prva etiketa koju lijepimo je toksičan. Odnosi koji bi trebali biti slojeviti i duboki svode se na površne dijagnoze. Savjeti koje pronalazimo na internetu uglavnom služe da umire simptome, ali ne diraju u korijen problema. Problem s takvom logikom je taj da nas ona ne oslobađa, nego nas zarobljava u iluziji. Carl Gustav Jung bio je među prvima koji su tvrdili da nas neodoljivo privlači ono što je u nama još uvijek nerazriješeno. To uključuje rane koje nismo izliječili, proturječnosti i neintegrirane traume. Zato, kad nas netko iscrpi, čini se kao da nam ta osoba nanosi štetu, upada u naš prostor ili nas iskorištava. Ali Jungovo viđenje bilo je mnogo uznemirujuće. Vrata zapravo otvaramo mi sami. Zašto?
Zato što taj susret pokreće nešto što već postoji u našoj psihi, nešto skriveno i nepriznato. Jung je taj proces nazvao psihička kontaminacija, nesvjesno miješanje našeg unutarnjeg svijeta s tuđim. Kad naši kompleksi ostanu neistraženi, postajemo ranjivi i lako se spajamo s tuđima. A najstrašnije je to što često pomiješamo ono što je njihovo s onim što je naše. Odjednom osjećamo tugu bez izvora, nosimo krivnju koja nema smisla ili anksioznost koja nema vidljiv uzrok. Uzrok postoji, ali nije vidljiv. On je simboličan, zakopan u nesvjesnom. Ljudi koji su odrasli u okruženju emocionalnog zanemarivanja, nestabilnosti ili odsutnosti roditelja često razvijaju nesvjesni obrazac. Da bih bio voljen, moram se brinuti za druge. Kasnije, u odrasloj dobi, kada naiđu na emocionalno kaotične ili manipulativne osobe, instinktivno ulaze u ulogu skrbnika. Ne zato što su bezgranično altruistični, nego zato što im je nesvjesno povezalo ljubav i vrijednost sa samožrtvom. Ono što izgleda kao empatija, u stvarnosti je emocionalna fuzija. Ne osjećaju samo s drugom osobom, već osjećaju kao da su oni sami ta osoba. Nose emocije koje nikada nisu bile njihove, postajući plodno tlo za projekciju i emocionalnu manipulaciju. Tragedija je u tome što mnogi vjeruju da čine dobro, a zapravo samo ponavljaju stari obrazac preživljavanja iz djetinjstva, obrazac koji im je nekada pomogao opstati, ali ih danas drži zarobljenima. Jung je ovu dinamiku sažeo u upečatljivoj misli. Sve što nas iritira kod drugih može nas dovesti do dubljeg razumijevanja nas samih. To uključuje i ljude koji nas iscrpljuju. Oni su poput izobličenih ogledala koja odražavaju nerazriješene fragmente naše psihe. Opasnost, dakle, nije u drugome, nego u našoj slijepoj točki prema vlastitim ranjivostima. Jung je identificirao jedno posebno mjesto u psihi gdje se ta kontaminacija događa najčešće. Inferiorna funkcija. Najslabije razvijeni, najkrhkiji dio naše osobnosti. To je pukotina kroz koju se uvlači manipulacija, gdje se emocionalni vampiri kače i gdje nesvjesne igre preuzimaju kontrolu. U sljedećem dijelu istražit ćemo detaljno ovu inferiornu funkciju i otkriti zašto je ona najmekša točka ulaza u vaš um. Carl Gustav Jung vjerovao je da je svaka osoba vođena kroz 4 osnovne psihološke funkcije: mišljenje, osjećanje, opip i intuicija. To su alati koje koristimo da bismo se snalazili u životu. Ovisno o našem psihološkom tipu, jedna od tih funkcija postaje dominantna. Ona postaje naš glavni filter kroz koji tumačimo i doživljavamo svijet. Ali evo i zamke. Dok se jedna funkcija snažno razvija, druga biva zapostavljena. Taj zaboravljeni aspekt Jung je nazvao inferiorna funkcija. To je najslabiji, najneizvjesniji i najmanje razvijen dio naše osobnosti. Budući da nije integrirana, ona se ponaša poput pukotine u našem psihološkom oklopu. Nestabilna je, impulzivna i posebno otvorena za vanjske utjecaje. Jung ju je opisao kao poluotvorena vrata između svjesnog i nesvjesnog, slijepu točku kroz koju energija drugih može neprimjetno ući. I upravo je to mjesto ono gdje se događa iscrpljivanje. Zamislite osobu čija je dominantna funkcija mišljenje. Takva osoba briljira u logici, analizi i racionalnosti. Njena inferiorna funkcija bit će osjećanje, što znači da ima poteškoće u obradi emocija, kako svojih, tako i tuđih. Sada zamislite da se ta osoba poveže s nekom emocionalno nestabilnom osobom koja živi od drame, stalno se ljulja između potrebitosti i optuživanja. Ta emocionalna nestabilnost prodire direktno u zapostavljenu funkciju osjećanja. Misaoni tip to ni ne zna obraditi, ali osjeća jako. Rezultat: iscrpljenost, konfuzija, emocionalni umor. Njihovi unutarnji resursi, namijenjeni vlastitom razvoju, sada odlaze na sadržaje koji uopće nisu njihovi, ali su zbog unutarnje ranjivosti upijeni. Isti mehanizam djeluje i obrnuto. Osoba čija je dominantna funkcija osjećanje, empatična, usklađena, usmjerena na odnose, imat će mišljenje kao inferiornu stranu.
Kada se susretne s nekim tko manipulira kroz argumente, iskrivljenu logiku ili intelektualna opravdanja za toksično ponašanje, često popusti. Ona osjeća da nešto nije u redu, ali ne može dovoljno jasno misliti da bi se zaštitila. I opet, energija se odvodi kroz slabu točku. Inferiorna funkcija, dakle, nije samo psihološka zanimljivost. Ona je otvorenje kroz koje se emocionalni vampiri, narcisi ili manipulatori nesvjesno povezuju s nama. Oni to ne moraju čak ni raditi namjerno. Psihička razmjena se događa automatski, jer ranjivost postoji u nama. Jungovo rješenje nije bilo da se zatvorimo, izoliramo ili skrivamo iza obrambenih zidova. Umjesto toga predložio je nešto puno transformativnije. Osnaživanje inferiorne funkcije. Kada je osvijestimo, kada se namjerno bavimo onim što nam je strano i neugodno, postajemo manje krhki. Cjelovitost je pravi štit. Integracija je prava zaštita. Ali Jung je primijetio nešto još dublje. Najčešće nismo samo žrtve u tim susretima. Mi smo njima privučeni. Zašto? Zato što oni koji nas iscrpljuju često utjelovljuju upravo one dijelove nas samih koje još nismo prihvatili. Drugim riječima, toksični drugi su zrcalo. Ono što nas kod njih uznemiruje izravno pokazuje ono što poričemo u sebi, našu sjenu. I to nas dovodi do sljedećeg koraka. U nadolazećem dijelu zaronit ćemo u Jungov pojam sjene i otkriti zašto nas ljudi koji nas iscrpljuju zapravo mogu suočiti s najskrivenijim i najnepriznatijim dijelovima našeg bića. Carl Gustav Jung posvetio je ogromnu pažnju sjeni, onom skrivenom, odbačenom i nesvjesnom dijelu naše psihe. On ju nije vidio kao katalog samo negativnih osobina, već kao spremište svega onoga što odbijamo priznati o sebi. Opasnost leži upravo u poricanju. Što više inzistirate da vi niste te osobine, to snažnije one oblikuju vaš život iz tame, prerušene u mane drugih ljudi. Kada gurnete ljutnju, zavist, sklonost manipulaciji, ovisnost ili ponos u podrum vaše duše, vi ih ne uništavate. Vi ih samo činite nevidljivima sebi i lako ih projektirate na druge. A upravo je projekcija plodno tlo na kojem raste psihička kontaminacija. Jung je primijetio da nas najčešće i najviše destabiliziraju upravo oni ljudi koji simbolički odražavaju dijelove naše sjene koje još nismo integrirali. Onaj arogantni kolega zbog kojeg ključate od bijesa možda samo zrcali vašu vlastitu nesposobnost da se asertivno izrazite. Prijatelj koji vas emocionalno iscrpljuje manipulacijom možda izvana pokazuje načine na koje ste vi sami naučili trgovati za ljubav. Sjena ne nestaje kada je ignoriramo. Ona jednostavno migrira prema van i smješta se u ljude oko vas. To objašnjava zašto vas određeni odnosi izbacuju iz ravnoteže nesrazmjerno mnogo. Oni nisu samo teški ljudi, oni su živa ogledala koja bude nešto u vama. Zato su susreti s takvim ljudima iscrpljujući. Ne zato što se radi samo o društvenom sukobu, već zato što ste nesvjesno prisiljeni suočiti se s dijelovima sebe koje ste odbacili. Održavanje vaše persone te uredne socijalne maske, dobrote, ljubaznosti i nesebičnosti postaje energetski porez kada sjena počne kucati na vrata svijesti. Svaki pokušaj da potisnete ono što želi biti viđeno troši vaše psihičke resurse, stvarajući kroničnu anksioznost, neobjašnjivu krivnju, razdražljivost, unutarnju prazninu i umor koji nijedan vikend ne može izliječiti. Koja je najokrutnija ironija, i dalje inzistirate da je problem u njima, da ste vi previše osjetljivi, previše dobri, previše darežljivi, dok je dublja istina ta da ste vi podijeljeni, a upravo ta podijeljenost vas iscrpljuje. Jungovo rješenje bilo je radikalno, ali jednostavno. Preuzmite natrag svoje projekcije i suočite se sa sjenom izravno. Umjesto da krivite svijet za ono što budi u vama, zapitajte se: što ti osjećaji govore o mom unutarnjem krajoliku? To nije prebacivanje krivnje, to je samo odgovornost.
I to je jedini put prema pravoj slobodi. Ali rad sa sjenom je zahtjevan. On vas prisiljava da napustite narative žrtve, da sjednete pred neugodne istine i da prihvatite dijelove sebe koje biste najradije negirali. I to nas vodi do još dubljeg, discipliniranijeg sloja Jungove prakse, opus contra natura, rad protiv prirode, protiv automatskih tendencija psihe. To je namjeran, unutarnji trud da se suprotstavimo nesvjesnim silama koje nas stalno spajaju s drugima, svjesno kultiviranje onoga što je slabo i zapostavljeno u našoj strukturi. U sljedećem dijelu istražit ćemo detaljno što znači opus contra natura, kako usporiti automatske reakcije, kako vježbati inferiornu funkciju dok ne postane snaga i zašto je prema Jungu upravo ovaj naporan unutarnji rad jedina prava zaštita od emocionalne manipulacije i psihičke kontaminacije. Većina nas žudi za brzim rješenjima kada je riječ o teškim emocijama. Kad se osjećamo iscrpljeno, preplavljeno ili napadnuto, posežemo za vanjskim tehnikama, meditacijama, kristalima, biljnim kupkama, mantrama, vizualizacijom bijelog svjetla. I dok ti rituali mogu ukratko umiriti, Jung je tvrdio da oni ne diraju u korijen. Jer prava psihička zaštita nije ritualna, niti mistična, ona je transformativna. On je taj napor nazvao opus contra natura, rad protiv vlastite automatske prirode. Taj izraz preuzeo je iz duhovne alkemije, koristeći ga kao metaforu za individuaciju, svjestan i namjeran proces prekidanja emocionalnog autopilota, integriranja sadržaja sjene i jačanja onog što u nama ostaje primitivno, slijepo i nesvjesno, inferiorne funkcije. Zašto protiv prirode? Zato što se psiha čvrsto drži inercije. Ona preferira poznato, udobno, ponovljivo. Ona se želi držati usluge spasitelja, zadržati poziciju žrtve, držati se starih scenarija, reagirati točno onako kako je uvijek reagirala. A upravo ta inercija drži vrata širom otvorena za energetsku potrošnju. Kada djelujete na autopilotu, vi postajete predvidljivi, čitljivi i lako dostupni. Vaše granice se omekšavaju, percepcija se muti, a kompleksi druge osobe pronalaze ulaznu točku. Opus traži suprotno, namjeran otpor protiv uhodanog puta. To izgleda ovako. Kronični mislilac prisiljava se na ulazak u osjećanje. Daje ime senzacijama, dopušta suzama, pušta da tijelo progovori. Ekstrovert uči tišinu samoće, bez bježanja u buku. Kompulzivni pomagač vježba čisto i jasno ne i preživljava val krivnje. Onaj koji uvijek popušta, prvi put postavlja granicu dok mu ruke drhte. Doživotni okrivljivač zastaje i kaže: ovaj dio je moj. To boli, jer svaki put kada izazovete automatski obrazac, vi dodirnete stare rane. Strah, sumnja i unutarnja sabotaža javljaju se, šapćući da se vratite staroj ulozi koja vas je nekad štitila. Ali upravo u toj boli započinje alkemija. Svaki put kada odbijete ponoviti nesvjesni krug, nešto se u vama reorganizira. Raspršeni dijelovi se počinju povezivati. I što ste više integrirani, to imate manje površine na koje manipulacija može djelovati. Prosvjetljenje, kako je Jung govorio, ne dolazi od zamišljanja svjetla, već od činjenja tame svjesnom. Zato pravi štit nije u energijama ili ritualima, već u lucidnosti, u znanju tko ste, gdje ste ranjivi, što vas zakači i zašto, u prepoznavanju igara prije nego što se ukorijene, u uočavanju sjene čim se pojavi, u jačanju inferiorne funkcije sve dok ona više nije propuh u vašoj kući. Kada radite ovaj posao, ne prestajete samo biti iscrpljeni, vi postajete nezanimljivi emocionalnim predatorima. Jer više ne emitirate frekvenciju manjka, krivnje ili potrebe da ugađate. Vi prestajete nuditi sebe kao štaku. Vaš unutarnji prostor postaje zauzet i to vama samima. Ali ova autonomija se ne pojavljuje pukom željom.
Ona se mora trenirati, kultivirati i održavati kroz svjesne akcije. U sljedećem dijelu prevest ćemo ove principe u konkretne, na Jungu utemeljene prakse koje možete započeti već danas. Male, ponovljive korake koji se zbrajaju u psihološku samodostatnost i živčani sustav koji više ne propušta energiju pri svakom kontaktu. Carl Gustav Jung učio je da prava energetska zaštita nema puno veze s time da ljude izbacimo iz svog života ili da se okružimo ritualima svjetla. Ona počinje onog trenutka kada krenemo prema unutarnjoj cjelovitosti. Biti psihološki samodostatan znači prije svega prestati se oslanjati na druge kao na zamjene za vlastite neispunjene potrebe. To znači izaći iz beskrajne potrage za odobravanjem, korisnošću ili ljubavlju i početi djelovati iz svjesnosti, a ne iz manjka. Mnogi koji se stalno osjećaju iscrpljeno zapravo su zarobljeni u nesvjesnom ciklusu služenja. Na površini djeluju velikodušno, uvijek dostupni, spremni riješiti, saslušati i utješiti. Ali ispod te površine leži dječja lekcija. Voljet će me samo ako sam potreban. Ono što izgleda kao suosjećanje često je stara strategija preživljavanja. Ritualizirani pokušaj da se osigura naklonost. I sve dok se taj obrazac ne prekine, vrata za energetsko pražnjenje ostaju širom otvorena. Prekid počinje sviješću. Svaki put kada osjetite potrebu da pomognete, zastanite i pitajte se: je li ova pomoć stvarno korisna za drugu osobu ili ja samo pokušavam osjećati se potrebno? To malo pitanje može otkriti skrivene motive i prekinuti nesvjesni scenarij. Još jedan ključan korak je jačanje inferiorne funkcije, zapostavljenog dijela psihe koji je prema Jungu glavna ulazna točka za manipulaciju. Kada je ignoriramo, ona postaje plodno tlo za induciranu krivnju, igre kontrole i emocionalne upade. Rad na ovom mjestu je neugodan, ali je transformativan. Ako ste pretjerano racionalni, morate uroniti u jezik emocija. Ako ste emocionalno impulsivni, vježbajte jasno razmišljanje. Ako živite u svijetu ideja, vratite se tijelu, sadašnjem trenutku, konkretnim akcijama. Svaki pokušaj da razvijete ono što ste dugo izbjegavali, kao da zatvara pukotine kroz koje vam energija curi. Lucidnost se mora proširiti i na vaše odnose. Ako izađete iz razgovora osjećajući se teško, zbunjeno ili iscrpljeno, nemojte odmah kriviti drugu osobu. Zastanite i pitajte se: što je ta osoba zapravo htjela od mene? Što je u meni dotaknula što još uvijek boli i nije integrirano? Često se ne radi o tome da vam netko zlonamjerno krade energiju, već o tome da ste vi previše dostupni za nošenje onoga što nikada nije bilo vaše. Ova samo observacija mora postati navika. Ljudi koji vas najviše iritiraju ili uznemiruju često ukazuju na osobine koje ste sami odbacili u sebi. Umjesto da ih odbacite, pitajte: zašto me ovo toliko pogađa? Što odbijam priznati, a također živi u meni? Odgovori na ova pitanja su mapa vaše sjene i putokaz prema vašem iscjeljenju. I na kraju, naučite reći ne, bez osjećaja krivnje. Svaki put kad kažete da, a htjeli ste reći ne, vi jačate uvjerenje da ljubav morate zaraditi žrtvovanjem. A to uvjerenje je omiljena hrana onih koji nesvjesno iscrpljuju druge. Reći ne nije sebično. To je čin samoljublja, izjava da se vaša vrijednost ne mjeri time koliko sebe možete dati drugima. Psihološka samodostatnost ne može postojati bez samoće. Ne usamljenosti rođene iz praznine, nego svjesne samoće, sposobnosti da budete sami i osjećate se potpuno u vlastitom prisustvu. Kada naučite hraniti se iz sebe, vaša energetska frekvencija se mijenja. Prestanete odašiljati signal potrebe, ovisnosti i gladi za odobravanjem. A kad taj signal nestane, parazitski odnosi gube interes. Emocionalni vampiri ne jure za onima koji nemaju otvorena vrata. I to je ključna točka. Ne trebate se boriti protiv njih. Ne trebate ih odbijati, niti se braniti. Vi im jednostavno postajete nevidljivi.
Ta nevidljivost nastaje onda kada vaša unutarnja struktura prestane biti krpanka sastavljena od rana, strahova i priznatih potreba. Onog trenutka kada počnete integrirati, suočavati se sa svojom sjenom i jačati svoje slijepe točke, stari signal nestaje. A s njim počinju nestajati i odnosi koji su vas nekad iscrpljivali. Ljudi koji su vam izgledali nepohodni polako se udaljavaju. Neki potpuno nestanu. Drugi pokušavaju nastaviti stari obrazac, ali više ne pronalaze onu udicu na koju su se nekad kačili. Kao da vas više ne prepoznaju. I u neku ruku i ne prepoznaju. Jer ono što ste vidjeli nije bila vaša bit, nego vaša krhka maska. Persona oblikovana potrebom da budete korisni, viđeni i voljeni. Kada ta maska padne, više ne postoji uloga za njih. Ova transformacija, međutim, nosi i odgovornost. Psihička samodostatnost u početku može biti usamljena. Shvatit ćete koliko je vaših odnosa bilo izgrađeno na vašoj spremnosti da se žrtvujete. Možda će vam nedostajati osjećaj da ste potrebni. Možda ćete posumnjati u put kojim idete. Ali ako ustrajete, pojavit će se dublji oblik mira. Mir koji više ne ovisi ni o čijem odobravanju ili prisustvu. Jung nikada nije obećavao utjehu. On je obećavao svijest. A sa sviješću dolazi sloboda koja je nepovratna. Kada jednom prestanete nositi udice u sebi, više nema ničega za što bi se toksični ljudi mogli uhvatiti. Više ne trebate bježati od bilo koga, jer nitko više nema pristup onome što ste nekad bili. Postajete cjeloviti i u toj cjelovitosti silazite s njihovog radara i ulazite u vlastitu os. Ako vas je ono što ste danas čuli dotaknulo, volio bih čuti vaše mišljenje. Podijelite u komentarima koji vas je dio ovog razmišljanja najviše pogodio. U kojem ste trenutku svog života osjećali najveću iscrpljenost. Vaša priča možda je upravo ono što netko drugi treba čuti da bi pronašao hrabrost za svoj put. Iako ste već na ovom putu psihološkog jačanja, nemojte stati ovdje. U sljedećem videu otići ćemo još dublje u Jungove ideje i ponuditi više alata da ostanete stabilni i cjeloviti. Ovaj put ponekad može djelovati samotno, ali zapamtite, ne hodate u mraku i zasigurno ne hodate sami.